Dobar dan, moje ime je Lorena Bosnar, liječnica sam obiteljske medicine i danas ću vam govoriti o važnosti vitamina D. Vitamin D pripada skupini vitamina topljivih u mastima. Zanimljivo za vitamin D je činjenica da ga može sintetizirati naša koža i to zahvaljujući UV zračenju i endogenom kolesterolu, to je kolesterolu koji postoji u našem tijelu. Postoje dvije vrste vitamina D, vitamin D3 koji se stvara u organizmu ljudi i sisavaca, te vitamin D2 koji stvaraju biljke. Vitamin D se metabolizira u dvije faze, prvo u jetri, a zatim u bubregu. Tijekom dugog razdoblja se pohranjuje uglavnom u jetri, ostalim masnim stanicama i mišićnom tkivu. Iz ovih se depoa otpušta polako i najvećim dijelom izlučuje putem žuči u stolicu, a manjim dijelom putem mokraće. Istraživanja pokazuju da skoro 50% populacije ima nedostatnu koncentraciju vitamina D u krvi, posebice tijekom zime ili ukoliko žive na sjevernijim dijelovima planete. Optimalna koncentracija vitamina D u krvi trebala bi biti između 75 i 125 nanomola po litri. Koja je uloga vitamina D? Svima poznata uloga vitamina D je u održavanju čvrstoće kostiju, optimalnom apsorpcijom kalcija iz hrane. No, pokazalo se da vitamin D ima i važnu ulogu kao jedan od čimbenika u imunosnom odgovoru, te stoga održavanje optimalnih razina vitamina D u tijelu može doprinijeti u obrani od raznih infekcija, posebno infekcija respiratornog sustava, a što je od iznimne važnosti za rizične skupine kao što su osobe starije životne dobi te kronični i imunokompromitirani pacijenti. Prirodni izvori vitamina D u hrani su riblje ulje, na primjer ulje jetre bakalara, tune, srdele, skuše, lososa, plodova mora, šitake gljive, jetra i žumanjci jaja. U terapijske se svrhe vitamin D koristi za prevenciju rahitisa u dojenčadi i male djece, kada je onemogućeno izlaganje suncu, kao nadoknada povećanih potreba trudnica i dojilja, kod manjka vitamina D u djece i odraslih, te za prevenciju osteoporoze. Simptomi manjka vitamina D mogu biti mišićna slabost, bol u kostima, bol u zglobovima, umor i depresija. Postoje razni OTC pripravci, to jest pripravci koje pacijenti mogu sami kupiti u ljekarni. Na recept se vitamin D3 može dobiti u više oblika, kao kapi, od kojih je najpoznatiji plivi D3 i oleovit, oralna otopina, kao na primjer D-vital, ili u kapsulama, na primjer D-kristol. Preporučeno doziranje kod trudnica i dojilja je 400 jedinica na dan. Pri liječenju manjka vitamina D savjetuje se davati 1500 do 2000 jedinica na dan, ovisno o preporuci liječnika, a za prevenciju osteoporoze savjetuje se davati 400 do 1000 jedinica na dan. Nakon provođenja terapije vitaminom D preporuča se koncentraciju u krvi prekontrolirati nakon 3 mjeseca. Davanje vitamina D u terapijske svrhe kontraindicirano je kod dokazanog postojanja preosjetljivosti na djelatnu tvar ili neku od pomoćnih tvari u određenom lijeku ili kod stanja hiperkalcijemije, to jest prevelike koncentracije kalcija u krvi. Vitamin D treba davati s oprezom osobama s oštećenom bubrežnom funkcijom ili bubrežnim kamencima te srčanim bolesnicima. Svakako treba voditi računa o dozvoljenom ukupnom dnevnom unosu vitamina D iz svih izvora, što uključuje ne samo lijek, nego i unos hranom i druge vitaminske pripravke. Kao i svi drugi lijekovi, i vitamin D može uzrokovati nuspojave, iako se primjenjuju preporučenim dozama. Nuspojave mogu biti neke alergijske reakcije ili reakcije preosjetljivosti, te poremećaj probavnog sustava, kao što su grčevi, nadutost, zatvor, bolovi i povraćanje. Opasna nuspojava je hiperkalcijemija koja može nastati nakon predoziranja ili nekontrolirane dugotrajne upotrebe. U odraslih se osoba predoziranje može javiti nakon dugotrajne primjene doza većih od 20.000 do 60.000 ili više na dan. Hiperkalcijemija se rano manifestira simptomima poput opstipacije, mučnine, povraćanja, proljeva i suhoće usta, a dugoročno može uzrokovati povišen tlak i probleme sa srcem i bubregom. Vitamin D može ući u interakciji sa nekim lijekovima i uzrokovati dodatne nuspojave. Stoga treba paziti kod istodobne primjene vitamina D s pripravcima koji sadrže velike količine kalcija, tiazinim diureticima, kolistiraminom, antikonvulzivima kao što su fenitoini barbiturati, te antacidima kao što je magnezij. Što je sa onkološkim pacijentima? Osobe koje boluju od malignih bolesti spadaju u rizičnu skupinu za pojavu manjka vitamina D. Niža razina vitamina D u onkoloških pacijenata može se objasniti samim terapijskim procesom kroz koji prolazi svaki onkološki pacijent,
a koji neminovno dovodi do neuhranjenosti, promjena u životnim i prehrambenim navikama. Ranije istraživanja pokazala su da su niže doze vitamina D povezane s lošijim ishodima kod ljudi koji boluju od karcinoma, ali mehanizmi koji to uzrokuju nisu u potpunosti shvaćeni. Stoga je ključno onkološkim pacijentima prije i poslije liječenja savjetovati izlaganje sunčevoj svjetlosti i uzimanje vitamina D u obliku dodataka prehrani. Pacijentice sa hormonski ovisnim rakom dojke, koje su na adjuvantnoj hormonskoj terapiji aromataznim inhibitorima, u visokom su riziku od razvoja osteoporoze i stoga im je važno savjetovati primjenu vitamina D. Istraživanja su također pokazala da se dodatnim uzimanjem vitamina D u adekvatnoj količini u imunokompromitiranih osoba može smanjiti potreba za primjenom antibiotika kod respiratornih infekcija. Svakako se prije odluke o uzimanju vitamina D u terapijske i preventivne svrhe treba savjetovati sa svojim liječnikom obiteljske medicine i specijalistom onkologije. Hrvatski zavod za javno zdravstvo redovito naglašava važnost edukacije pacijenata oko neprocjenjive uloge vitamina D u ukupnom zdravlju organizma. U njihovim se preporukama ističe da bi trebalo izlaziti i biti aktivan na otvorenom, redovito provoditi tjelovježbu, konzumirati pravilnu i uravnoteženu prehranu, te od listopada svake godine konzumirati dodatke prehrani s vitaminom D u dozi od 20 mikrograma dnevno na više.